predsjednika vlade Zapadnohercegovačke županije, sudionika događaja u Pologu, koji će govoriti na temu Tri dana u Pologu. Zato što mi je čudno razakara i poštovanja prema vama, ali ja nisam, nema napisan tekst, pa mi je malo zgodnije ovako. Sve vas srdečno pozdravljam. Molim za strpljenje, pogotovo one koji godinama slušaju priču i razgovor o tom događaju prije 23 godine, a pogotovo one koji su bili sudionici toga događaja, pa njima i ne treba puno toga što pričati o tom događaju. Što više, mogu se samo neugodno u određenim trenucima osjećati, a čovjek kad je sudionik nakon događaja, onda nakon 20 i nešto godina mu se čini da on najbolje zna šta je bilo, ostalo i ja nekad, pogotovo kad sam obrađivao ovu temu, pa sam naišao na neke dokumente, naišao na neke videozapise, onda sam to usporedio sa svojim sjećanjem, pa nije mi se baš preklapala ta slika, moje sjećanje malo bilo drugačije. Onda sam skužio da starim, da pomalo to sjećanje klapi, zato je bitno sačuvati pisani trag, zato je bitno sačuvati dokument. Obilježavali mi ili ne ovaj događaj? On je ušao u povijest, njega su znanstveno, stručno, analitički valorizirali mjerodavni ljudi. O njemu su napisane knjige, o njemu su, evo, na primjer, profesora Dandžića napisani radovi, o njemu je snimljen dokumentarni film koji smo mogli ali sinoć pogledati na BK televiziji i tako dalje. Znam puno ljudi, hvala Bogu, koji su živi, znani, sjećam se oni koji su umrli, a bili su sudionici ovoga rata, i primjećujem da ih je vrlo malo danas ovdje. Zahvaljujem organizatoru koji je se preuzeo tog posla. Ali isto tako, valjalo bi razmisliti zašto je to tako. Treba nešto napraviti u toj organizaciji da ovdje bude više ljudi. Možda bi trebalo razmisliti da to bude neko tijelo zajedničko, dviju županija, dviju gradova, koje će trajno organizirati ovaj sport. Ja sam, recimo, u vrlo nezgodnoj situaciji. U pozivu koji sam dobio u protokolu stoji da bi ja sad trebao biti žrtvom vijenima polaganje vijenaca u sklopu ovog događaja, kod križa. Ja sam ovdje. I još kad znam da je još predviđen domjenak, znači to je nemoguće. Morat ću da bi se ispričao njima koji su sada u Širokom Brijegu pribjegavati onoj Mesićevoj floskuli da jedno tijelo ne može isto vrijeme biti na dva mjesta. Ali ne kao nekakvoj alibi frazi, nego kao stvarnoj zakonitosti fizike. O tome bih volio da se buduće razmišlja kad se radi protiv ovakve točke. Zato ću i biti kratak, kad profesor Dugančić govori o okolnostima tih događaja. Kroz nekoliko pitanja, da bismo malo kontekst ondašnji razumijeli, kroz nekoliko retoričkih pitanja pokušat ću vratiti tu sliku. U kojoj smo mi tada državi živjeli? Kakva je ta država bila? I što su to u njoj htjeli Hrvati da je netko prema njima cijeli represivni aparat i vojnu silu usmjerio? Znači, bili smo u državi kada se zvala socijalistička republika Jugoslavija. Ta je država po svojim temeljnim aktima, po onom što je javno publicirala i promovirala, poštivala sve međunarodne konvencije o ljudskim pravima. Ta je država imala takozvano bratstvo jedinstvo, trajnu i vječnu zakletvu svih naroda da će je čuvati baš takvu kao tako. I jamstvo je bila ta jugoslavenska vojska. Svi su bili ravnopravni, govorim deklarativno kako je to pisalo u deklaracijama, ustavima i tako. Svi su bili ravnopravni. Ko je upravljao tom državom? Jesu li Hrvati bili diskriminirani? Pogledajte, predsjednik vlade te države, Hrvat. Ministar vanjskih poslova, Hrvat. Zapovjednik vojnog zrakoplovstva, Hrvat. Ministar obrane, istina etnički Srbin iz Hrvatske.
te dvije činjenice beogradska politika je kroz svoje te spinove, tada je danas popularan riječ, tada se nije koristila, to ne znači da ta tehnologija nije postojala, da ta znanost nije postojala. Servisirali su to prema javnosti, prema svijetu. Što će ti pobunjenici u Hrvatskoj, Hrvati? I to automatski povezivali s drugim svjetskim ratom, svjetskim ratom kao Hrvatima nekim genocidnim narodom. Pa i danas kad su evo zastupljeni u samom vrhu dominantni te države, on se nešto bunili. Što je onda falilo te države? Zašto su se Hrvati bunili? Nešto nije bilo to u redu, zastupljeno. Polačim paralelu sa današnjim stanjem. Ista se priča govori. Što to će ti Hrvati u Bosni i Hercegovini? Imaju predsjednika federacije. Ili ministri, Hrvata koliko god ćete, u Rimu neka veleposlanik, Hrvat, zove se Mustafa Ibrahim ili tako nešto, ima pravo čovjek biti Hrvat. Prije toga je bio Bošnjak, a je bio u Tursku. On ima papir da je Hrvat. Čemu je ključna stvar? Ima li taj narod Hrvatski svoje legitimne predstavnike? Jesu li ondašnje Hrvate u vrhu tih saveznih vlasti u Jugoslaviji birali Hrvati? Jesu li ondašnje Hrvate u vrhu federacije birali Hrvati? Čak i da su legalni, a nisu, nametnuti su tako što je suspendiran sustav i ustav ove države. Nema to nisu više se dekret ureda visokog predstavnika. Znači nisu legitimni. Ali to je manje bitno. Manje bitno. Bitno je da nisu legitimni. Dakle, može biti u Hrvatskoj toj kvoti i eski, ali moraju izabrati Hrvati. Toga moramo biti. Svaki sustav, pitanje opstanka svake zajednice, jest legitimitet, jest na poslu. Ako na vrhu neke države nije vodstvo legitimno, ta država i taj sustav mora promijeniti. I naravno da to narod osjeti, kao što smo osjetili 91. 90. Nemaš pravo izabrati svog predstavnika i baš me briga što je taj predstavnik, makar on bio moj rođeni brat, Hrvat. I sad ga je izabrao onaj koga on tobože predstavlja. I taj narodni impuls, kad se probudio, kad su ljudi htjeli reći, ne može više tako. E onda taj represivni aparat su tu silu okreće prema tom narodu. Hoće se pogledati sve pogoditi i još dogerava da imamo puno prava, da je ravnopravi i tako. To nam danas govore, metaforično govoreći, i danas idu tenkovi u Hercegovini. To su tenkovi francuske naravi, to su tenkovi uzurpacije, raznim uredbama, suspenzije zakona, suspenzije ustava, donošenje uredba te iste vlasti koja jednostavno kaže mi ćemo donijeti uredbu da vi nemate pravo to raditi nego mi. Mi ćemo sjesti naše tvrtce pa ćemo se mi dogovoriti da ćemo mi zajedničke novce podijeliti ovako, a ne onako. Pa primjer se naša županija koja je koristila od MMF sredstava 2 milijuna, ona je već vratila 6 milijuna. To je agresija. I sad treba postaviti pitanje. Treba li opet čekati da taj narod, a taj narod kad mu dođe do grla, onda on izlazi na ulice i blokira. Treba, ali su krvave posljedice. Znamo kakve su bile posljedice ovih blokada. Treba li opet čekati? Znači da taj narod iziđe na ceste i kaže ne može više ovako. Ili ćemo reći na izborima. Pa birajmo svoje predstavnike i kogod ne bude izabran, a dođe na tu funkciju, treba jasno reći da on izdaje. On je izdao volju svoga naroda. On je protivan. On je na drugoj strani. Ko nije svjestan toga, nije ni zaslužio biti narod. A ja mislim da su Hrvati pokazali, uvijek je bilo teško. I nadam se da nećemo čekati opet da bude tako teško. Nego da ćemo na izborima birat svoje predstavnike i dići svoj glas na svim razinama protiv rata. Zaustavljanje tenkova ovdje nije bilo ništa drugo nego dizanje glasa obespravljenog rata.
I danas moramo biti u taj glas. Evo, hvala. Prisustvovali kako današnjem predavanju, tako i obilježavanju 23. obljetnice zaustavljena na temu ovakvu polugu.